Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Nakon što je nedavno dobila status regionalnog centra kompetencija, Tehničkoj školi Slavonski Brod dodijeljeno je još jedno iznimno vrijedno priznanje. I to od Europske unije. Naime, Agencija za mobilnost i program Europske unije odabrala je Tehničku školu za nositelja Erasmus Plus povelje u strukovnom obrazovanju i osposobljavanju. To između ostalog znači da za projekte koje će i nadalje redovito prijavljivati na Europski Erasmus Plus program, Tehnička škola neće više morati biti ocjenjivana. Njezini će projekti imati sigurnu potporu Europske unije. Do sada je Tehnička škola provela 25 projekata iz Erasmus programa ukupne vrijednosti 14,5 milijuna kuna. Povelju u Hrvatskoj ima samo 7 škola, do prošle godine bile su to 4 škole, niti jedna u Slavonskom Brodu, od ove godine su 3 nove, Sisak, Prelog i Slavonski Brod. Izuzetno smo ponosni, to je samo još jedan dokaz da Tehnička škola provodi Erasmus Plus projekte i prethodnicu Leonardo da Vinci tako kvalitetno, jer to je jedan od preduvjeta da bi se uopće moglo pristupiti natjecanju za Erasmus Plus povelju. To je nešto što smo radili tijekom ovog proljeća, dugo smo čekali rezultate, ali evo isplatilo se. Unatoč problemima i nepovoljnim vremenskim uvjetima početkom godine, proizvođači kukuruza zadovoljni su postignutim rezultatima. Iako je u proljeće bilo problema s početkom sjetve, kvaliteta kukuruza u Slavoniji jako je dobra. O tome hoće li godina biti rekordna još je rano govoriti. Problem ponovno kao i sa pšenicom predstavljaju nepoznate otkupne cijene. S obzirom da je ulaskom u Europsku uniju proizvodnja kukuruza u Hrvatskoj doživjela pad, odlična godina mogla bi biti baš ono što je poljoprivrednicima trebalo da se ponovno okrenu u ovoj proizvodnji. Godina je, rekao bih, vrlo dobra. Imali smo uistinu dovoljno oborina u ovim kritičnim fazama vegetacije kukuruza. U 7. odnosno 8. mjesecu je bilo malo viših temperatura, međutim, evo, sve skupa kukuruz izgleda jako dobro. Mislim da će rezultati uroda biti jako dobri. Dakle, ne samo ako gledamo u Slavoniji, nego i u zapadu, mislim da će kukuruz i urodi kukuruza biti dosta dobri i bit će ovo jedna od boljih godina. Naravno, evo, ukoliko i cijena to bude popratila, zaočekivati je da poljoprivredni proizvođači, ratari budu zadovoljni i naravno evo da budu zadovoljni u smislu ostvarivanja prihoda i naravno nekakve zarade, jer nemojmo zaboraviti da je ulaskom Hrvatske u Europsku uniju kukuruz kao kultura doživjela određeni pad. Zvijezdane godine brodske zborske glazbe. Pod tim se imenom krije postav najnovije izložbe otvorene sinoć u Muzeju Brodskog Posavlja. Autori Mihael Ferić i Ivanka Bunčić uspjeli su kroz postav plakata, fotografija, plaketa, notnih materijala pa čak i dijelova službenih uniformi prikazati najsjajnije doba mješovitog pjevačkog zbora Erkuda Đuro Salaj od 1973. do 1987. godine. Pod vodstvom dirigenta maestra Josipa Jerkovića zbor je obišao najveće hrvatske, regionalne pa čak i dio evropskih pozornica. Izdali su čak i 2 samostalne LP ploče u izdanju zagrebačkog Jugotona. Iako statusom amaterski, ovaj se zbor izvođačkom kvalitetom uspio svrstati među najbolje zborove Hrvatske i bivše Jugoslavije. Pokraj nas su bili jako velika imena zborova u Hrvatskoj, a da ne govorim u Jugoslaviji, u tom vremenu smo djelovali, tako da to vrijeme, taj put je bio sa upornošću, sa nekom disciplinom, dosljednošću, organiziranošću i tako dalje. I mi smo to uspjeli. Mi smo bili prepoznatljivi na cijelom prostoru. Ne samo Hrvatske, nego i Jugoslavije. I Europa nas je upoznala. To je tako bogata građa koja je pratila i koja je rezultat rada toga zbora, koji je bio vrhunski zbor, tada jedan od najboljih u Hrvatskoj i bivšoj državi. Zato ima jako puno argumenata od toga da je to 14 godina uzastopno bio najbolji zbor Slavonije, Baranje i Srijema, toliko puta u Zadru predstavljao ovu regiju, da je taj zbor dogurao do toga da je nastupao sa profesionalnim ansamblima Zagrebačkom, Beogradskom filharmonijom.
Do početka nove sezone stolnoteniske Superlige ostalo je još tjedan dana, dok će drugu godinu za redom u tom jačem i najkvalitetnijem natjecanju i dalje biti Obrtnička škola Brod. Pripreme su treneri Latinović i Klajić sa svim dobnim skupinama počeli 3. kolovoza, dok su, što se tiče prve ekipe, Josip Arbanas i Damir Bogdanović radili u Slavonskom Brodu, a Dominik Zeljko i Alen Jažobetić u Zagrebu. Liga će biti osjetno jača budući se novi klub u natjecanju Zadar prilično pojačao, baš kao i Split. Najslabije kotira drugi novi klub u natjecanju Mladost iz Petrinje, dok su svi ostali vrlo izjednačeni i bit će zanimljivo pratiti ovogodišnju Superligu. Cijela liga je kvalitetnija i ujednačenija i zasigurno s tog aspekta bit će i zanimljivija. Međutim, ono što rekao bih i naglasio bih kao našu komparativnu prednost je da ove godine ipak smo za jednu natjecansku sezonu stariji, zreliji, iskusniji, da se naša prva ekipa na određen način stabilizirala, dakle, sa, rekao bih, i sa psihološkog i sa sociološkog aspekta. Do kraja dana bit će sunčano i vrlo toplo vrijeme. Vjetar slab, najviša dnevna temperatura zraka, uglavnom između 25 i 30 Celzijevih stupnjeva. Evo toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost i ugodan vam nastavak dana.